Dijeliti životni prostor sa 4 velika psa nije tako lako, ali Nikolini Vrba to ne predstavlja problem. Još kao mala djevojčica se zaljubila u pse i počela sudjelovati na raznim izložbama. Danas su njeni psi višestruki prvaci Hrvatske, a ona je svoj hobi odlučila pretvoriti u buduće zanimanje. Po završetku animalnog smjera na Agronomskom fakultetu, Nikolina se nada postati članom Hrvatskog kinološkog saveza. Uvijek su me vukle i prvačili psi, ali eto, nikad mi nisu puštali roditelji, pa sam se odlučila sa 16 godina nabaviti svog prvog psa Lencira, Cezara. Nakon što je napokon uspjela nagovoriti roditelje, 2 godine kasnije je nabavila prvog pirinejskog planinskog psa Žužua, po kojeg je išla čak i u Belgiju. Sa pasminom pirinejski planinski pas upoznala sam se još kao mala curica iz knjiga i uvijek su me fascinirali, ali kod nas su jako rijetki, ima ih tek nekoliko. Nekoliko godina kasnije nabavila i ženku te iste pasmine, Rozabel, te je tako započela njena ideja o uzgoju te pasmine. Sljedeće godine planiram svoje prvo leglo, ako će sve biti po planovima. Rozabel bi trebala postati mama i nadamo se da će što više ostati u Hrvatskoj. Znači da se možemo i družiti, organizirati izložbe i da nas je što više, jer sada stvarno je pasmina rijetko kojih i prepoznaje. Najveći broj raznih pasmina pasa može se vidjeti na izložbama, kako onima u Hrvatskoj, tako i svjetskima. Nikolina je jedna od vrlo čestih sudionica na tim izložbama. Osim u Hrvatskoj, posjetila je svjetske izložbe u Francuskoj, Austriji, Češkoj i Italiji. Trenutno bi mogla reći da je najuspješniji Cezar, a ima i najdužu karijeru iza sebe, ali mislim da će ga i Rosabel sustići uskoro. I mi smo posjetili CACIP međunarodnu izložbu pasa u Zagrebu, gdje je Nikolina nastupala sa Rozabel u razredu otvorenih te osvojila prvo mjesto. Izložbu provodi Hrvatski kinološki savez, a kako bi pas dobio nagradu, potrebno je žiriju pokazati korektno skretanje u ringu, ponašanje i vanjski izgled, odnosno obilježja pasmina. Najvjernija pratiteljica na izložbama je i Janja, pas kojeg su Nikolina i njena obitelj udomili iz Sarajeva. Mi smo pronašli preko interneta, vidjeli smo sliku njezinu na fejsu. Ona je bila ostavljena u šumi i odlučili smo se udomiti. Ona se najbolje snašla od svih njih. Ona je šefica i glavna je, sve ih dovede u red. Osim pasa, Nikolina ima i druge životinje, među njima i zeca Blekija, afričkog albino ježa Kokoa i mnogo mačaka. Kao što i sama kaže, svi se jako dobro slažu i vole, a i ona ne bi mogla ni minute provesti bez njih. Gdje su moje bebe?